vjeruje u mene, neće umrijeti nikada. Ti koji si nad mrtvim Lazarom suze lio, dostoj se otrti i naše suze, molimo te. Gospodine, usliši. Ti koji si mrtve budio na život, dostoj se sesti našoj darovati život vječni, molimo te. Gospodine, usliši. Ti koji si raskarnome razvojnik u raj obećao, dostoj se uvesti u raj i ovu našu sestru, molimo te. Gospodine, usliši. Da se dostoj sestru našu opranu krsnom vodom i obilježena svetim pomazanjem pribrojiti među svete, molimo te. Gospodine, usliši. Da se dostoj sestru našu nahranjenu na svetoj gozbi tijela i krvi koje pripustiti ka stolu svoga kraljevstva, molimo te. Gospodine, usliši. Da se dostoj nas same koji tugujemo za ovom svojom sestrom okrijepiti utjehom vjere i nadom u vječni život, molimo te. Gospodine, usliši nas. Otče naš, koji je na nebesima, sveti se ime tvoje, dođi kraljevstvo tvoje, budi volja tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Hleb naš svakidašnji daj nam danas i opusti nam dugove naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Brate i sestre, da bismo ovoj našoj sestri izgledali posljednju počast, da bismo počastili njezin život i smrt, stojimo ovdje pokraj mrtvoga tijela koje nam je od nje ostalo. I upravljamo svoje oči na križ Isusa Krista, vjerom koja traga govorimo, ovo nije svršetak. Naš Bog je Bog živi. Mrtvo tijelo odlazi, ali ostaje nam ime ove žene i to ime ovdje izgovaramo, Dolores Maria. Pominjemo ga s poštovanjem i molimo. Gospodine Bože, sjeti se njezina imena, što ga je od ljudi primila, po koje je prepoznajemo i nakon njezine smrti. Imena što si ga ti upisao u dlan svoje ruke, u znak naše nade da će Bog ovoj ženi i svima nama dati novi i besmrtni život i za svjedočanstvo naše vjere u uskrsnuće, blagoslivljam ovo mrtvo tijelo u ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Pomozite sveti Boži, u susreti zidite anđeli gospodnji, primite dušu njezinu, ponesite je pred lice svevišnjega. Primi Ote Krist koji te je pozvao, i u krilo Abrahamovo anđeli te poveli. Primite dušu njezinu, ponesite je predite svevišnjega. Pokoj vječni darujoj gospodine, i svjetlo svjetna svjeti na njoj. Ponesite je predite svevišnjega. Tvoje blagi Oče povjeravamo dušu svoje sestre i tvrsto se nadamo da će ona i svi koji u Kristu preminu s Kristom uskrsnuti u posljednji dan. Zahvaljujemo ti za sva dobročinstva kojima si iz ovog smrtnog života obdario svoju službenicu. Ona su nam bila znak tvoje dobrote i blaženog zajedništva svetih u Kristu. Zato gospodine, milostivo poslušaj naše molitve, otvori službenici svoje rajska vrata, a nama što ostajemo daj da se uzajemno tješimo riječima vjere, dok ne pođemo svi u susret Kristu i tako zauvijek budemo s tobom i s ovom svojom sestrom, po Kristu gospodinu našemu. Amen. Pomolimo se. Gospodine Isuse Kriste, ti si tri dana počivao u grobu i tako posvetio grobove svi koji u te vjeruju. Od sada ova počivalica ljudskih tijela bude i nadu u život.
o daj milostivo, da službenica tvoja u ovom grobu počiva snom mira, do onog dana kad ju ti, koji si uskrsnuće i život, uskrisiš i obasijaš, da ju sjaj svoga lica u nebu ugleda svjetlo svjesnu, koji živi i kraljuješ i vijeke vjekova. Amen. Pokoj vječni darujoj Gospodine. Potivala u miru. Amen. Duša njezina i duša svih vjernih smrti, po milosrđu Božjem, potivali u miru. Amen. Sveta misa će sada biti nakon provoda, kasne će ući u kuću, a mi ostali možemo ostati vanka pod odrima. Sveća Marija, Majko Božja, moli za nas grešni, sada je naša u smrti naše, amen. Sveta Marija, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada je naša u smrti naša, amen. Kako bi naše na početku, tako i sada i vata, i vijeke vjekova, amen. Prosti nam naše grijehe, očuvaj nas od paklenoga ognja, i dovedi u raj sve duše, osobito one kojima je najveća potreba Boga milosrđa. U petom organicu završeno ti ćemo dati Gospode naše Isuse Hriste u prezidu razvoju, onda ga gledala njegova žalostna majka Marija. Oče naš pa jesi na Hrista, Hrista, na tvoje dođi kraju, su tvoje budu volja tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Rok naš svakajni daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim i ne uvedi nas u napad, nego ispravi nas od zla. Sveta Marija, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše, amen. Sveta Marija, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše, amen. Sveta Marija, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše, amen. Sveta Marija, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše, amen. Sveta Marija, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše, amen. Zdrav Marija, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje. Sveta Marija, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše, amen. Sveta Marija, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše, amen. Sveta Marija, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše, amen. Sveta Marija, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše, amen. Sveta Marija, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše, amen. Kako bi naše na početku, tako i sada i vas, dragi, uvijek, uvijek, uvijek.